Laudato HR, hrvatski portal s kršćanskim temama, nakon devet godina od pokretanja, danas je mrežna stranica najgledanijeg lokalnog TV kanala u Hrvatskoj, Laudato Televizije. Laudato.hr je redizajnom dobio novo, praktično i moderno ruho. Pregledna ulazna stranica gledateljima nudi informacije o programu, detaljan TV vodič s opisima emisija u realnom vremenu, bogati video sadržaj s najavama, mogućnost pregleda propuštenog. Dragi naši gledatelji, čitatelji portala Laudato HR, evo nakon nekoliko godina naš san je postao stvarnost. Laudato HR je osvanuo kao portal u novome ruhu, jedan integrirani, sofisticirani televizijski portal gdje možete doći po istinitu informaciju, a najviše od svega možete pogledati svoju propuštenu, omiljenu emisiju. Novi Laudato HR od sada nudi mogućnost da svi registrirani korisnici, prijatelji i donatori kroz članstvo u klubu prijatelja mogu na zahtjev neograničeno gledati propuštene emisije. Zlatnim prijateljima omogućeno je i gledanje filmova i koncerta iz Laudato produkcije, a ostvaruju i pogodnosti u Laudato galeriji te kod partnera Laudata. Laudato HR poveznica je koja vas vodi i do nove web stranice Laudato Galerija, mjesta gdje možete pronaći vrijedne radove hrvatskih sakralnih umjetnika, darove za vaše najbliže. Tu je i šetnica kroz brojne izložbe i prvo mjesto za informacije o svim kulturnim događajima u organizaciji Laudata. Dragi naši gledatelji i čitatelji, klikom na Laudato HR dolazite do bogatog sadržaja. Preporučujemo izravne prenose važnih događaja i života crkve u Hrvatskoj i svijetu. Samo kod nas na Hrvatskom jeziku izravno možete pratiti papine nagovore, kateheze i audijencije iz Vatikana. Laudato HR je bogat domaćim i stranim programom. Vrijedi pogledati edukativne emisije istaknutih ljudi crkve, a tu su i vijesti svete zemlje i svijet očima Vatikana. Pratite i važne informacije za Progledaj s srcem, koncert koji je više od koncerta. Pogledajte i našu ponudu na Laudato web shopu. Stranica je izuzetno pregledna. Nova Laudato HR, svježa, bogata, informativna i duhovna. Korak bliže prema vama. U ovom zahtjevnom poslu razvoja i implementacije softverskog rješenja podršku nam je pružila riječka tvrtka Netcom. A stalna podrška vas, naših gledatelja, prijatelja i redovitih posjetitelja naše web stranice, ono je što nam svakoga dana daje vjetar u leđa. Stoga i dalje ćemo se truditi biti bolji iz dana u dan, a vas pozivamo. Klikajte dobro, kliknite laudato.hr već danas. Pridružite se klubu prijatelja jer naš rad ovisi gotovo isključivo o donacijama dobrih ljudi. Hvala vam. Dobro mijenja sve. Laudato TV.